Ima bandu. Bando Zagreb, tek ide ovo. Mi ne govorimo zamaskirano i reći ćemo sve što nas tišti i čime smo nezadovoljni. Jer biti djelatnik u sustavu obrazovanja znači raditi u začaranom krugu problema i nemogućih situacija. I pri tome posao ne trpi i nikada nije trpio, ali mi smo trpili. Mi smo umjetnici življenja i preživljavanja svega i svačega, ovih i onih ideja, smjerova, od škole za život do korona škole bez života. Osim svima nama poznatoga rada u školi, izvanučioničkog rada, terenskog rada, po novome imamo i sasvim nam već uobičajen paralelni rad. Radi se s učenicima u školi i radi se nastava na daljinu s učenicima u izolaciji i samoizolaciji. Pripremamo materijale za nastavu u školi i pripremamo materijale za nastavu na daljinu. To su dvostruke pripreme, dvostruki rad, dvostruke provjere, dvostruko ocjenjivanje. Nakon što odradimo nastavu u školi, nastavljamo s nastavom na daljinu. Za razliku od lutaka koje mogu biti na prosvjedu, u radu s učenicima ne možemo na jednom mjestu postaviti lutku, a na drugome biti mi, učitelji. Gora fokus, jer imati principe je luksus. Bog, bijes, nemoć, sram. Ti zapad je podataka, moja slika, moj pika. Tura mate, čača, sestre, braća, moj novi. 120 sat.